hvala vam što ste došli na našu tiskovnu konferenciju koja je sazvana na godišnjicu zagrebačkog potresa. I nismo ju bez razloga sazvali na ovoj lokaciji, zato što želimo da čitava hrvatska javnost vidi ovu šperploču tu gore koja simbolizira sve neuspjehe u obnovi. Kao što znate, u zadnjih godinu dana donijet je Zakon o obnovi. Nakon petrinjskog potresa taj je zakon proširen i na područje Banje. No, kao što možemo čuti iz Fonda za obnovu, do današnjeg dana, iako je prošlo godinu dana od potresa, u Fond za obnovu od ministarstva nije došlo još niti jedno jedino rješenje. Iz ministarstva se vade da su oni poslali rješenja, ali kažu, zamislite brojku, da su izdali točno 3 rješenja koje se odnose na obnovu zgrada. Ta rješenja, iako su udaljeni tek nekoliko metara jedni od drugih, još uvijek nisu došli do Fonda za obnovu. Ako će se obnova nastaviti na ovaj način, u Zagrebu, a onda i na Baniji, pitanje je hoće li obnova od potresa ikada završiti, hoće li se ljudi čije su kuće, čije su zgrade oštećene ili uništene, ikada moći vratiti svojim domom. Ova pomoć je trebala biti pružena ljudima da obnove svoje stanove, svoje kuće. Jedino vidljivo što je od tog zakona ostalo su ovakve improvizacije kao što je šperploča iza nas, koje sigurno nisu zadovoljavajuće. U ovom gradu treba obnoviti oko 25 stambenih jedinica minimalno. Mi nismo samo za to da se obnavljaju i ojačavaju one koje imaju crvenu etiketu, nego i one koje imaju crvenu, žutu i zelenu. Jer svaki sljedeći potres bi mogao uzdrmati sve te zgrade ponovo i dovesti do kaosa i katastrofe. Dakle, oko 30% fonda stambenog u centru Zagreba je stariji od 100 godina. Obnovu, temeljitu obnovu grada Zagreba, posebice ovog dijela koji je porušen od potresa, ali i šire od toga. U tom smislu i strateški dokumenti moraju biti donijeti, od prostornih planova do GUP-a revidiranog, a i osigurat se moraju sredstva. Danas je na financijskom tržištu, međunarodnom, povoljna situacija za podizanje takvih sredstava za obnovu Zagreba uz mogućnost, recimo, izdavanja dugoročnih obveznica. Ali i uz to mislim da je jako važno uključiti zagrebački i hrvatski biznis na radovima, na obnovi, kako bi se našao komercijalni interes kroz koji bi se financirala obnova.